malo tu u ovu Mi prije svega kad slikamo ove dio naših prirodnih bogatstava u ovom selu, onda želimo da to na neki način pokažemo tamo gdje toga nema. Konkretno, da li će to biti jaje sada u Madridu postavljeno ili u New Yorku, ali New York sigurno da u sred Manhattana nema ovakvu prekrasnu klijet sa goricama ili ovakav dio kažuna sa ne znam, arenom ili naše more Jadransko koje je prelijepo. E, to je ona bit kojeg mi želimo i ovim putem, znači, naslikati i prenesti ljudima da vide ono što imamo mi u Hrvatskoj. S nama će dakle ići umjetnici, ljudi koji oslikavaju u tradicionalnom smislu tu jaja, pisanice, da pokažu kako to rade. Znači, ići će prije svega umjetnici koji su radili ti jaja, koji će reći da, mi smo ti ljudi koji to radimo i koji će tamo na licu mjesta pokazati tu čudesnu tehniku slikanja u najnovoj maniri na staklu. To je hrvatska tradicija bojanje jaje, postoje na različite načine. Ana Iva nam je pokazala kako je to moguće oslikati još dodatno i djelomično, drugčije od svih drugih, jer doma nećemo sigurno imati tako velika jaja u tako lijepom okružju.